Moram pjevati, moram svirati. Glazba nije samo u meni, ona je moj život. Ove jeseni Kad mi je u životu teško, sviram gitaru. Ostatak svijeta neka slijedi pravila, ja moram slijediti svoje srce. Znaš šta je osjećaj? Kao da negdje postoji pjesma koja svira samo za tebe. Kad osjetiš to i svi smo dijelić onih u svom srcu, koji su bili prije nas. da nešto ću željet, tako ja. Nikad ne podcjenjuj snagu glazbe. Nisam dobio svoju budućnost na poklon. Morao sam posegnuti za svojim snovima, primiti ih čvrsto i učiniti sve da se ostvare. Dobro, ko je to? Oprostite. Što se događa? Ja samo sanjam. Od autora priče o igračkama, potrage za Dorom i izvrnuto obrnuto. Dante, čekaj! Dante! Moraš ostati uz mene, mali. Ja ne znamo gdje smo uopće. Onda ovo nije san. Stvarno postojite. Koko i velika tajna. Uskoro u kinima.